Hrvatska je u polufinalu svjetskog prvenstva u Kataru. To je nešto s čime smo jednostavno morali početi ovaj Mundokast, kao i svaki put iza utakmice Hrvatske na ovom svjetskom prvenstvu. Smo uživo, Robe Šola, Emir Fule, kao i svaki dan s vama, Ilija Lončarević, kao i svaki put nakon utakmice. Ilija, šta reći uopće nakon ovoga? Pa nemamo ništa reći, mislim, to je nešto što smo na neki način svi mi u primislima imali svojima, vjerojatno daj Bože da se nešto malo okrene na našu stranu. Okrenula se već sam početak utakmice gdje smo mi pokazali da je momčad psihološki ne na nivou, nego na visokom nivou. Utakmica je pokazala i naše najbolje strane, pokazala je naravno i naše mane koje imamo, no osobno i kad je Brazil zabio gol, moja primjedba čak je bila Brazil se stao je i igra obranu, jel, zatvoreno, i ja mislim da je to njihova greška. Tim dozvoliš protivniku koji mora ići da zabije gol ako hoće da se izvuče iz negativnog rezultata. Nama je to išlo na ruku, apsolutno, i naši igrači su se osokolili. Ovaj puta su pogođene apsolutno zamjene što se tiče svega što se događalo, i mislim da nemamo šta reći. Kad je došlo do nesteraca, onda to nemamo šta razgovarati. Tu smo carevi i kraljevi na svijetu i vjerojatno idući protivnik će odustati odmah ako pođe. Ja moram drukat mog glavnog urednika, pa ne znam šta će biti nakon toga. Kad je Neymar dao gol, vi jeste rekli sad ćemo mi to stići, ćemo. Robi je rekao, nema šanse. Ne znam šta će biti nakon ovoga sutra, ali dobro. Da, izlamo fenomenalno, branimo se i onda primimo gol, jel, na postavljenu obranu gdje se čini da nema nigdje prostora, oni fenomenalno odigraju. Možemo, sad će tu možda Ilija reći, ne znam, ovo je malo zakasnije ili ovo je ovako, ali oni su odigrali nemoguću akciju i zabili fenomenalan gol, jel. I misliš si, ipak je to, ali kad igraju ovi vatreni, Dalićevi vatreni, jel, to je nešto nevjerojatno. Tu nikad nije gotovo, ni kad cijeli svijet misli da je gotovo. Jel. To je, kad smo ušli u četvrtfinale, za mene je to već bio rezultat ravan finalu iz Rusije. Jel, finale iz Rusije je bila jedna nevjerojatna senzacija, jedna nadrealna priča. I okej, ona se s vremena na vrijeme dogodi u svijetu sporta, jel, na takvoj razini. Ali da Hrvatska može 4 godine kasnije na uzastopnom svjetskom prvenstvu, znači doći i plasirati se u polufinale, to je nemoguće. To je to takvo što ne postoji u svijetu nogometa, jel, u svijetu sporta. Jedan takav primjer da u svijetu nogometa, jel, jer u nekim sportovima ipak ne postoji toliko velesila kao što i postoji u nogometu, i da jedna mala Hrvatska sa manje od 4 milijuna stanovnika može u 4 godine igrati finale i polufinale, to je svjetsko čudo. To je Daliću kapa do poda, igračima kapa do poda, to je nemoguće. To je doista nemoguće. Ima li uopće smisla napraviti neke analize? Pa nema, mislim da mi kao narod bi se trebali malo preispitati zašto smo mi, čak i kad smo 100% u pravu u nekoj kritici i tako dalje, zašto smo mi uvijek puno više crno orijentirani umjesto da slavimo i da smo ponosni na ono što napravimo. Jel? Pa da smo ispali danas ono što je momčad već napravila, to smo na koncu rekli i zadnji puta i tako dalje, što je napravila. Četvrtfinale je više nego uspjeh, to je ponavljanje nečega što je bilo prije 4 godine, to niko nije napravio. To ne može niko napraviti, ovako mala zemlja sa ovoliko malom populacijom, malo stanovnika, to je gotovo nemoguće. Znači, ovo što su sada ponovo ušli u polufinale, to je van pameti, bi se reklo. I nemamo što sad razgovarati da ih previše hvalimo. Pohvalili su sami sebe, digli su se kao ljudi, kao sportaši, kao sve apsolutno do neba. Ja bih sljedeće rekao, dakle, od prve utakmice izbornik Dalić je
to posložio taktički za mene, ja nisam trener, nisam dovoljno stručan, jel, ali u taktičkom pripremi turnira i psihološkoj pripremi turnira, to je fenomenalno. Znači, igramo prvu utakmicu, mi smo bili malo ljuti što nismo preuzeli više rizika, ali poslije se ispostavilo da su igrači osjetili tu brzinu i opasnost koju ima Maroko u kontrama i jednostavno su htjeli ipak osigurati utakmicu da je ne izgubimo, što je najvažnije u toj prvoj. Kanada je bila Kanada, protiv Belgije je trebao bod, mi smo ga kontrolirano dobili, zadnjih par minuta je bilo panika, ali isto Belgija nam do tih zadnjih par minuta nije mogla ništa. Dolazi osmina finala gdje su ti Japanci tako brzi, neugodni i mi ih neutraliziramo na način da nam ni jednu kontru, pa čak ni polu kontru nisu uspjeli prodati. Znači, fenomenalno odrađeno, opet sa nekim varijantama ta skok igra, iako su im centar šutevi stvarno bili izvaredni i ono, ali mi to dobijemo. Krvarimo, ali dobijemo. I onda nakon svega toga odigrati još ono najnevjerojatniju utakmicu. Evo, taj Brazil je došao na turnir kao prvi favorit i nakon osmine finala je postao uvjerljivo prvi favorit. I taj Brazil, mislim, moramo reći, Livaković je danas, nakon Japana smo rekli, on je, to je nemoguće da obraniš tri penala, ali da obraniš Brazilu 10 udaraca u gol na utakmici i nakon toga još penal, to Livaković će ući u povijest svih obrana. Niti, ovo što sam malo prije rekao, niti trebamo previše se u... Mi smo ovdje da komentiramo. Da. Ja sam tu da komentiram i da kažem svoje mišljenje. Ja stojim iza one svake svoje riječi koje sam izgovorio do sada. Apsolutno. I ja nisam sada okrenio ploču zato što hvalim dečke. Hvalim momčad koja je za svoj karakter, na svoje sve, sa najbolje odigranom utakmicom danas protiv najjačih protivnika. Ovo je najbolje odigrana utakmica u 90 minuta. 90, znači zapravo 120 minuta. Najbolje odigrana utakmica do sada, gdje smo mi bili, morali biti najumorniji, jer ovo je previše. Ovo je 5 utakmica u nizu, kompletna momčad praktički igra cijelo vrijeme, gotovo cijelo vrijeme. Luka danas odigrao cijelu utakmicu, Brozović praktički cijelu utakmicu. Mislim, to je nemoguće, gotovo nemoguće. No, moramo uzeti u obzir i to da se veliki rezultati postižu i utakmice se dobivaju ovakve kao danas sa nekim junacima u terenu koji su dali još izvan onoga što cijela momčad daje i sa dozom sportske sreće bez koje ne možeš. To je jasno i tu nema puno priče. Ta sportska sreća junaka treba imati Brazil, treba imati Hrvatska. Treba imati u idućoj utakmici Argentina ili Nizozemska i treba i opet imati Hrvatska. Tu nema puno priče. Ali ovo što smo mi nakon 4 utakmice koje su svaka na svoj način bile solidne, ali više neuvjerljive nego dobre. Jel? Na momente smo pokazali svoje što imamo, ali imali smo problema u napadu, u završnici, kao što smo i danas imali problema. To su naši problemi s kojima se mi mučimo i mučimo ćemo se do kraja, vjerojatno. Jel? No, od danas je utakmica vođena na jedan malo drugačiji način nego prije. I vođena je na način da je praktički sve napravljeno ono što je trebalo biti napravljeno. Po mom mišljenju, skromnom. Tako da tu nema nikakve primjedbe kao što smo imali primjedbe prije i šta znam i tako dalje i tako dalje. Bez obzira što mi danas imamo primjedbe na izmjene, zna se da će ići van ovaj pa će ući ovaj i tako dalje, ali ima 80% slučajeva, svaka momčad ima takve izmjene, ima Brazil takve izmjene, izlazi Rafinha, ulazi Antonio, izlazi ovaj, ulazi ovaj i tako dalje. Nije to nikako čudo, ali govorimo o nekim stvarima koje nama isključivo radi završnice i radi umora u zadnjem dijelu utakmice gdje i vezna linija treba osvježenje imati jer ti igrači su... A valjda su nadljudi, Luka i Brozović, valjda su nadljudi, svaka čast su Hrvati, pa neka budu, jel? Mi smo zadovoljni. Ali kažem ponovo, bez junaka, neke, uvjetno rečeno junaka na utakmici, kao što je Livaković na prošloj i na sadašnjoj,
i bez malo sportske sreće jednostavno to ne ide. Ono što je važno svakako istaknuti u ovoj utakmici, ovo preokret, iako nije u 120 minuta, je bio ta psihološki aspekt. Znači, primili smo gol u 105. minuti, izbori kad da, to je, neke... Ma dobro, meni je to bilo jasno da će igrači dati sve od sebe i samo je bilo važno da previše ne srljaju. Da. Jel? Tu i tamo je bilo 2-3 poteza, učenja lopte, pa izgubljena lopta, pa neka duga lopta, pa izgubljena lopta i tako dalje, ali u principu je bilo okej. Okay. U principu su držali to koliko god su mogli, naravno. Nisi ti više mogao očekivati od Brozovića, od Kovačića i od Luke da sad budu živi kako su bili sad vremena. Jel? Da. Nemoguće. Jel? Ne, kad pričamo o ovom napadačkom segmentu, jel, mi smo se na ovom turniru uvjerili, nažalost, da mi na svjetskoj razini imamo Ivana Perišića, koji je to i u nekoliko akcija pokazao i danas. Jel, gdje on može primiti loptu, stvoriti si poziciju za šut, danas mu nije sjelo. Jel. I dalje imamo otvorene te dvije pozicije centralne špice i desnog krila. Jel. I mi kroz prve četiri utakmice ih nismo uspjeli iskristalizirati. Jel. Ne zato što nismo bili dovoljno dobri, nego zato što ti igrači nisu u datim okolnostima na terenu mogli odgovoriti onome što situacija je zahtijevala. Jel. I onda danas, recimo, Vlašić, kako je ušao u igru, je od prvog dodira s loptom. Jel. Odmah je ušao u prodor, zaradio prekršaj i sve što je napravio na utakmici je napravio strahovito dobro. Jel. Petković je imao nekoliko izgubljenih lopti, nekoliko situacija u kojima smo ono vikali zajedno daj, dodaj, dodaj, dodaj. On je odgađao pa bi gubio lopte, ali na kraju dođe i zabije gol. Jel. Ne mogu se utakmice dobivati ako napadači ne daju svoj doprinos. I onda ovdje se dogodi da Vlašić koji igra nominalno, ajmo reći, desno krilo, nakon što mu je Luka dao loptu, potegne, da sjajnu loptu Oršiću. Oršić koji je krilni napadač kojeg smo izazivali cijelo u prethodnim emisijama da treba igrati, da sjajnu loptu Petkoviću i Petković kao centarfor zabije gol. Jel, to je njihov posao. Ono, kojeg do sad na turniru, izuzev Perišića, nažalost nisu radili onako kako bi po svom talentu i svojoj klasi mogli i trebali raditi. Ali večeras su pokazali da to mogu raditi, konačno to su napravili. Jel? U najtežim trenucima protiv najjačeg protivnika. Protiv najjačeg protivnika danas smo vidjeli i neke igrače koji su obrana igrala, imao je Levaković svoje obrane, pa znači imao je propusta očigledno, ali to je normalno, ipak je to Brazil. Ali obrani smo vidjeli recimo Juranovića koji je danas odigrao majestralnu utakmicu. Dobro, Juranović je jedan od onih junaka koji strše, jel, koji su stršali tih 120 minuta i tu nema nikakve dileme. Da je imao na toj strani Perišića ili Oršića, mislim da bi mi tu napravili darmar. To je nama problem. Nama je problem dubina koju stvara igrač individualno ili stvara bez lopte napadajući dubinu. Mi tu nemamo na desnoj strani igrača i nemamo u veznoj liniji igrača. Jel? I tu su Luka i Kovačić bez obzira na umor morali sporadično i sa loptom i bez lopte napadati njihovu zadnju liniju, odnosno iza zadnje linije, jer drugačije mi nismo mogli napraviti napad kako treba. Jel? I nismo ga ni napravili prvo poluvrijeme. Napravili smo samo jedan što smo izradili na desnoj strani Pašaliću za centaršut, pa je imao polu šansu, ajde Perišić, jer lopta je bila nezgodna i nije to baš bilo iz duela, iz guranja, baš bilo normalno pogoditi. Jel? I sve drugo je to bilo tanko. Jel? I to je naš najveći problem ove reprezentacije, da mi u zatvorenoj formaciji protivnika mi nemamo rješenja za završnicu napada. Jel? Da, ali evo kad Juranovića spominjemo, to je, taj dečko je kad igra u Hajduku. U njegovu karijeri se film može snimiti. Da, on dolazi u Hajduk iz Dubrave gdje je sa 18 godina bio glavni vezni igrač. Jel? I u Hajduku spletom okolnosti Hajduk nema desnog beka i on se sa 18-19 godina prvi put u životu prebacio na desnog beka. I on u tih nekoliko godina što je igrao u Splitu je u svakoj utakmici pokazivao taj nevjerojatan karakter i tu još nevjerojatniju
osobinu da može na jednoj utakmici 50 puta u punom sprintu ići naprijed nazad i da se nikad ne umori. I to gledamo i na ovom turniru. Znači, kod tog dečka umor ne postoji. Da. Ali, da sad ne generaliziramo, ali jedan dio, ne znam, javnosti ili koga već, krene on, ali gle, Juranović nema tako dobru završnicu ili nema tako dobro ovo. A nema, ali to što ima je impresivno i ono, daj, ajmo ga cijeniti, ajmo ga iskoristiti, ajmo mu ono. To dajte, je, uzmite, da. Na ovom svjetskom prvenstvu gledali smo sve momčadi, dajte mi jednoga beka desnog, lijevog, koji je baš tako drugačiji, bolji u završnici. Koji je bolji od Juranovića. Pa nema, današnje vrijeme jedan na jedan prolaziti, upravo da je čisto jedan na jedan, to mogu eventualno ovakve, reklo bi se, vrhunski dribleri kao što su Brazilci, oba dva četvorica krila, koliko ih imaju više i ne znam, jel, kao što je naš Perišić, kao i tako dalje. Nema igrača koji će to samo tako rješavati. Znači, da. Mi pretjerujemo u tim stvarima, umjesto da nam je kod procjene igrača prvo i osnovno talenat, osnovni karakter i završena priča. Sve drugo su priče za malu djecu. Možemo mi lamentirati o tome koliko na nozi može napraviti. Ovako, Juranović može 102 puta, a onaj može 150. Juranović opet bolji igrač. Spomenuli ste malo prije kako nije bilo završnice naših, a imali smo jedan udarac u okvir gola, jedan gol. Da, ali nama to inače na svakoj utakmici manjka. Nema veze što je danas bio Brazil. Da. I Brazil, kad mi uspijemo napas, kad mi dođemo malo sa više igrača, makar oko njihovo 16-terca, već su oni ranjivi. Svaka momčad je ranjiva kad ju se napadne. Svaka momčad. Nema tu sada da neka nije. To je 100%. To nema dileme. Ne postoji dream team u nogometu. Ne postoji na taj način. Drugo, sve momčadi sada su, većina momčadi sad je Francuska počela, pa evo Brazil je počeo igrati praktički 4-2-4. Jel? Igraju, imaju Neymara, imaju Griezmana kao druge špice, jel, u sredini terena. To znači nisu vezni igrači ako Griezmann je. On je svašta na terenu, jel, on je specifičan fenomen, jel, u tome svemu, ali se igra ipak malo drugačije. Znači, ako protivnik ti napravi brzi napad na nepripremljenu 10 igrača u obrani, ti ćeš njima napraviti nered. Jel? I svaki je u neredu kad ih se malo napadne brzo. To je tako, to nema dileme. Jel? I zato sam ja rekao za ovoga što mene iznenadilo, zašto je Brazil isto trenutka kad je zabio gol, stali su u obranu, nešto malo preko centra Neymar i ovaj, i čekali su nas. Da. Mi ako malo samo imamo strpljenja, a imali smo ga, došli smo do njihove zadnje linije lakše nego što bi inače dolazili. Da su nas napali naše stopere, kao što su to radili. Jel? Onda smo teže dolazili. A, znači, da bi mi bili nervozni, da su nas napali, mi bi vjerojatno bili nervozni, jer nas vrijeme stišće, moramo ići izjednačiti, išli bi iz greške u grešku možda. Jel? Ovako smo ipak bili veći dio, i Brozović i Luka su se odmarali, i Kovačić u tome svemu, Kovačić, ne znam je li još bio u igri. Kad su počeli ovi, kad je bilo 1-0 ili on izašao prije, nije sad važno. U tome se ipak odmarali jer se igra na jednoj polovici. Jel? Igra se na jednom, u principu, oni su nam napravili 2-3 kontranapada koje smo mi stigli i to je sve. Znači, oni su pogriješili u tome, a oni su isto ranjivi na te stvari. Za vrijeme utakmice ste dosta puta rekli kao kad Brazil izgubi loptu, kako zbog toga što četvorica su napred, imaju tu prostora u njihovom veznoj liniji da se daje napad. Mi smo tanki u brzom iznošenju lopte. Iznošenje lopte može tu i tamo ići kao Kovačić što iznese kroz dvojicu, trojicu pa ode. Ali to ne ide uvijek i nisu svi moćni kao Kovačić u tome. Jel? Proba Brozović pa je tanak pa ga malo samo neko rempla pa je otišao. Pa proba Luka, već je umoran, ne može, tu i tamo ode. Iznošenje lopte je sa brzim pasom, znači brzo otkrivanje špica koji moraju biti kontakt, ne gubiti onda loptu kao što je Petković gubio 5-6 lopti, jel, bez razloga. Dvije možda nije, imao je 3 igrača oko sebe pa nije mogao ni sačuvati, ali jedno 3-4 nije smio izgubiti. Jednostavno nije smio. Kad to napraviš taj kontakt, onda je priključak igrača, moraš biti brži od ovih, jači u tome izlaženju da napraviš višak igrača i da završiš napad. Jel. To je osnov. Jel. Što sad? Nakon ovoga? Ne mislim mi, nego trenerski. Ja, šta mislim sad? Pa šta bi vi sad htjeli? Je užitak. Da šta bi vi htjeli sad? Da idemo opet osvojiti svjetsko prvenstvo? Ja sam u prvoj emisiji... Dobro, idemo. Šta, u prvoj emisiji je moja prognoza bila, odnosno ne prognoza, nego želja, jel, a i na neki način prognoza, finale Hrvatska-Argentina. Jel, da taj Messi napokon dođe do finala,
doduše već jednom bio, i da mu ga mi uzmemo. Jel? A sad navijam da Argentina dobije Nizozemsku, pa da imamo Mesija u polufinalu, da mu zatvorimo vrata. Finala obožavam ga kao igrača, ali ipak malo više volim Hrvatsku. Ja, onda ćemo riješiti Mbappé u finalu. To je to. Mbappé, a Francuzi nam imaju jedan dug koji moraju platiti. Nek bude. Ne, vratili smo Ligi nacija dosta toga, a sad idemo vrat do kraja onda. Da. Ne znam uopće šta više pitati. Ja bih naradio ovo sve bacio, otišli negdje proslaviti malo. Da, vidim da vas se malo prebacilo sad. Sad smo mi već, nas dvojica smo već na finalu. Pa ne, nevjerojatno je sve. Mislim, način na koji smo odigrali utakmicu, način na koji dolazimo opet u polufinale, jel, 4 puta na 11-terce. Brazil, ja mislim, u povijesti 4 puta prošao na svjetskim prvenstvima i ne znam je li Njemačka, to nisam siguran, ali to su reprezentacije koje postoje od prvog svjetskog prvenstva. Da, jel? Da. Mi smo reprezentacija koja se na svjetskom prvenstvu nije mogla pojaviti nego tek 98. I znači od 98. do danas mi smo ispisali kompletnu povijest po pitanju izvođenja penala i nikad nismo izgubili. To je, to je... 24 godine. Ja, nekoliko puta naglas, reći 24 godine, 3 puta u polufinalu, to je stvarno jedan fantastičan uspjeh koji hrvatski nogomet stavlja na najviše moguće razine. Ništa, hvala vam gospodine Ilija, danas smo malo kraći jer imamo i rokove što se tiče novina. Vidjet ćemo se, hvala Bogu, još do kraja svjetskog prvenstva. Da. A svim gledateljima zahvaljujem na gledanju još jednog Mundakasta. Idite proslaviti ovo, vjerujem da svi slavite. Slavit će cijela Hrvatska večeras.